Hvala Isuse Marija, pozdrav svima, evo nas ponovno zajedno. Evo, za danas mi je Duh Sveti stavio jednu temu, vrlo jednostavno, dakle, što bi bila volja Duha Svetoga za ovo naše posebno vrijeme u kojemu živimo. Sasvim sigurno ne živimo slučajno baš u ovom narodu i sasvim sigurno ne živimo slučajno u ovome vremenu u kojemu živimo. Ništa nije kod Boga slučajno. Ok, generalno ja vjerujem da je Božja volja ono što nam otkriva Sveto pismo. Božja riječ kaže da je Božja volja za nas, za sve generacije, za uvijek, bez obzira kada god živjeli, zapravo naše posvećenje. Imamo tu jednu riječ, ali pitanje je da li stvarno razumijemo što znači riječ posvećenje. Da se razumijemo odmah, to ne znači nužno znači, biti pobožan. Dakle, prije svega, može biti i to, ali prije svega znači posvećen znači biti predan nekomu ili nečemu. Dakle, konkretno, ako smo posvećeni Bogu, onda smo Bogu predani. Tako bi barem trebalo biti. Dakle, trebali bi biti predani u Božju volju i u Božju svrhu za naše živote. U ovom vremenu vjerujem da Duh Sveti da nas sve skupa potiče na jedno iskreno pokajanje. Vi koji me pratite znate da sam već više puta o tome i govorio. Da nas Duh Sveti poziva i potiče na dublju molitvu, ali isto tako i na svjedočenje, odnosno evangelizaciju. Ok, evo ljudi me pitaju dosta i porukama i kad se sretnemo Dražen, kad će seminari. Dakle, ja vjerujem da ova kriza stvarno nije od Boga, ali ju Bog dopušta. Evo, pitanje je samo kako ćemo mi iskoristiti ovo vrijeme. Ovo može biti stvarno jedan Božji reset, dakle ne kako planira novi svjetski poredak, ovo može biti stvarno jedan pravi Božji reset za Božju crkvu. Ovo može biti, i ja vjerujem da zaista je, poziv na buđenje, prije svega buđenje ostatka, prije svega buđenje onih koji poznaju Boga, koji su unatoč svim ovim krizama i kušnjama ostali sa Gospodinom. Sjetite se da je Gospodin rekao tamo za vrijeme svoje Getsemanske muke, apostolima rekao budni, budite i molite. Ja vjerujem da ovo sve vremena originalna poruka svim njegovim učenicima do današnjega dana, posebno sada, posebno sada. Osim toga, vjerujem da trebamo činiti i još nešto. Vjerujem da nam Duh Sveti stavlja, evo, barem meni stavlja na srce, ali vjerujem da mnogima od vas stavlja na srce, možda samo nemamo dovoljno hrabrosti, možda nemamo čak dovoljno niti iskustva, možda nemamo nekako dovoljno prakse u svemu tome, a to je svjedočenje, a to je evangelizacija. Evo, kažu ljudi, kad će seminari, ja kažem, ne znam, kad nam se dopusti, kad ponovno krene taj nekakav život kakav smo imali, iako je teško za povjerovati da će to biti tako skoro i da će to biti potpuno isto kao što je bilo i nekad. Ali evo, onoliko koliko nam se dopusti, kad će seminari. Stvarno ne znam kada, radujem se tome, ali osjećam u srcu što bi trebali činiti do tada. To je nešto što se evo zna nazivati ovako u našim krugovima kapilarna evangelizacija. Ako već nema velikih okupljenja, tamo gdje bi jedan ili nekoliko govornika se obraćali velikoj grupi ljudi, što nam itekako treba, mnogi tu nalaze i utjehu i snagu za svoj život, ali evo, ono što svi možemo činiti je ta kapilarna evangelizacija od duha duha, od srca, pa baš ako hoćemo i od vrata do vrata. Ono što rade neke pseudokršćanske sekte, zapravo bi mi trebali raditi mi. Oni su nam to zapravo na neki način izbili zapravo iz ruke. Evo, sad možda i kad bi krenuli na takav način raditi, vjerojatno bi se mnogi onda iznenadili i mislili bi da smo mi katolici zapravo neki sektaši ili što ti ga ja znam. Ok, što možemo učiniti ako ne možemo, ako se ne možemo okupljati u velikom broju? Možemo se okupljati u malom broju. Možemo se okupljati, kao što kaže ono proroštvo, sjećate se, ja ću se često puta na to vraćati, dakle da od svojih domova napravimo domove molitve u koje onda koji puta možemo primiti ne samo članove naše obitelji, nego možda i širu, malo širu duhovnu obitelj. Evo, poznato mi je da već desecima godina u samo jednom gradu korejskom, u glavnom gradu Seulu, postoji između 40 i 50 tisuća molitvenih zajednica. Vrlo zanimljivo, znamo da je to zapravo budistička zemlja.
Međutim, evo, postoji i Božja zemlja, postoji i zemlja kršćani. Kao što vidite, ti ljudi se neumorno okupljaju, pa koliko mi je poznato i sada, neumorno oni mole da se dogodi duhovno probuđenje njihovog naroda, oni mole za probuđenje čitavoga svijeta i Bog ih blagoslivlja. Kao što znamo, možda još do prije 30 godina, neću sada reći koja to automobilska industrija, ali došao je jedan inženjer i rekao je, kad sam prvi puta bio tamo, još uvijek su imali zemljani pod. Ta firma više nema zemljani pod, ali ih zato znaju kao tvrtku po cijelome svijetu. Jer što se dogodilo? Kada gospodin daje duhovnu obnovu, onda gospodin daje i gospodarsku i ekonomsku i svaku zapravo drugu obnovu. Vjerujem da imamo više od jednoga razloga, vjerujem da imamo tisuće i tisuće razloga za Bogu zahvaliti, isto tako i otvoriti svoja srca, ponekad, kao što sam rekao, i domove. Možda ćemo koji puta ugostiti zaista i neko srce i neku dušu koja gospodina ne poznaje. I onda na scenu stupa zapravo Duh Sveti. Ja vjerujem da zaista ono što kaže blažena Helena Guera jest da se zapravo pedesetnica nikada nije završila, što više da je volja Duha Svetoga da se razda svim ljudima. Što je volja Duha Svetoga? Da proslavi Isusa Krista kao Mesiju. I onda ćeš ti, brate i sestro, kada pred sobom imaš osobu koja ne poznaje Isusa Krista, svjedočiti o Božoj ljubavi. Ljudi mnogi kažu, nisam studirao teologiju, ne znam kako bih krenuo, ne znam od kuda bih krenuo. Evo za početak, jedan mali poticaj, naročito vi koji imate dar jezika, ako provedete samo jedan, recimo u danu, jedan sat u molitvi u jezicima, da ništa drugo ne molite, da Duh Sveti zapravo počne moliti u vama, Duh Sveti će vam u pravo vrijeme dati pravu riječ. To je samo jedan od načina, da kako da se može i na malo manje, da tako kažem, karizmatski način biti uspješan svjedok, itekako da je moguće, ali uz ove alate, uz darove Duha Svetoga, to ide kudi kamo puno, puno lakše. Pogledajte oko nas koliko je ljudi koji ne poznaju Krista. U susjedstvu, možda vrata do vas, na katu vašem gdje živite, u vašoj zgradi. Neću reći možda je, nego sam siguran da je ovo vrijeme da otvorimo svoja srca za nespašene, barem mi koji znamo što nam je Bog učinio i koji imamo toliko, toliko razloga za zahvalnost. Što se evo događa konkretno kod nas u savjetovalištu? Zapravo se događa otprilike ono što je bilo i prije korone. Ljudi se ohrabruju, ljudi dolaze. U tom smislu, ako imate potrebu, svakako nas kontaktirajte SMS-om na ovaj broj i dobrodošli, dobit ćete svoj termin i provest ćete s nama, s nekim od savjetnika u ugodnom ambijentu, u molitvi i razgovoru, već ovisno o tome što vam je potrebno. Zašto vam ovo između ostalog govorim? Jer vidim da su ljudi u velikim potrebama. Znate, možda ne morate biti ni profesionalni savjetnik, ali ja vjerujem da zaista gospodin želi da cijela crkva bude svjedočka crkva. Svjedočka crkva. I ako gospodin Isus Krist nije imao kome zamjerku od onih 7 crkava u knjizi Otkrivenja, onda nije imao ništa protiv misionarske crkve. Zato što je ljubila je gospodina, vršila je prvi poziv, a to je zapravo evangelizacija, to je svjedočenje u sili i snazi Duha Svetoga. Kad činiš tako, gospodin ti neće moći kao kršćaninu, kao svome djetetu ništa zamjeriti. Posla ima jako puno, možda se ne osjećate da imate poziv na svjedočenje, ali ja vjerujem da možemo koristiti, da trebamo stvarno koristiti ovo vrijeme i za to, ali onda molite. Evo, neka vaše srce bude do molitve, za početak. Molite žarko, molite za svijet, molite za srca koja vam gospodin stavlja i koja vam podiže nekako u molitvi. Vidjet ćete, možda iskoči netko za koga se uopće zapravo niste nadali. Ljudi su danas tako potrebni Božje sile, Božje milosti. Kao što je rekao jedan biskup, kršćani, vi ste jedino evanđelje koje će neki nevjernici pročitati. Tako često zapravo zaboravimo da je to istina. Dakle, mi smo živo hodajuće evanđelje, radosna vijest Isusa Krista, a što koji puta ljudi vide kad pogledaju nas, da li zaista vide radosno kršćanina, da li zaista vide da mi živimo radosnu vijest danas. Evo, toliko za ovaj puta. Sljedeći puta nam je Sveti Leopold Bogdan Mandić, nešto ću govoriti o tome, a onda onaj prek sljedeći puta
Govorit ću na jednu vrlo zanimljivu temu, neću vam sad baš odati kako će biti naslov, ali bit će vrlo intrigantan naslov. I tako malo po malo idemo prema 50-nici kojoj se silno radujem. Još uvijek se možete prijaviti za tečaj duhovnog rasta, koji je nedavno krenuo, ali primamo i one koji su zainteresirani, jer ipak tečaj traje dobrih 5 mjeseci, ko će čekati sljedeću grupu. Dakle, na ovaj isti broj telefona možete nam se javiti ili na ovaj mail koji je sada naznačen. Želim vam obilat Božji blagoslov, vidimo se za tjedan dana.